Leže dva Crnogorca ispod hrasta, u debelom hladu, kad najednom naiđe automobil koji se, zbog velike brzine, prevrne u obližnji jarak. U prevrtanju ispadne jedan poveći kofer, otvori se i gomila novčanica od $100 prospe se po putu. Gledaju se oni, pa jedan reče: "Zamislio sad, samo da dune vjetar na našu stranu i eto nas bogatih." Sastali se svi Crnogorci da donesu važnu odluku, koji će dani u tjednu biti radni, a koji neradni. Kad su usuglasili stavove, iznijeli su prijedlog na glasanje. Subota i nedjelja su svakako neradni dani. Ponedjeljak je odmor od odmora. Utorak je priprema za rad. Srijeda je radna. Četvrtak je odmor od rada. Petak je priprema za odmor. Nakon izlaganja javi se jedan glas iz pozadine: "A je li, čoveče, hoće li svaka srijeda biti radna?" Sjedi Crnogorac sa svojim prijateljem na stadionu i gleda trku na 100 metara gdje sudjeluje njegov unuk. Veli Crnogorac: "Vidi onu budalu što se vuče iza ostalih. Prijatelj, to je tvoj unuk." Crnogorac: "A, vidi sokola što ih potjera sve ispred sebe." Klikni, pretplati se i pokaži da si dio ekipe koja se smije najglasnije. Na natjecanju bacanja kladiva, nevjerojatno ali istinito, Crnogorac baci duplo dalje od prethodnika. Pitaju ga novinari: "Dobro, pa kako ste uspjeli baciti tako daleko?" "Alat što dalje od mene." Otišao Crnogorac uhvatiti puževe za večeru. Na kraju dana vrati se samo s jednim pužem. Žena ga pita: "Čovječe, kako donese samo jednog puža?" A Crnogorac odgovori: "Ti ne znaš kakva je to životinja. To trči, to bježi, to skače." Došao Crnogorac na pazar i pita prodavačicu: "Pošto su ti paprike?" €2. A on će: "Da nisu možda punjene?" Što je Isus rekao Crnogorcima prije nego što je bio razapet na križ? "Ne radite ništa dok se ne vratim." Šeta djevojka uz more pokraj kafića. Kad vikne Crnogorac: "E mala, baš si zgodna." Uzvrati djevojka: "Hvala, to je od plivanja." Reče Crnogorac: "A što glavu nisi smočila malo?" Obraća se Crnogorac svojoj ženi, izvaljen na trosjedu: "Ženo, teško mi je gledati te kako samo radiš i mučiš se. Molim te, zatvori vrata od kuhinje." Kaže Crnogorac curi: "Jel vidiš onaj cvijet tamo?" Cura: "Vidim." "E pa idi ga uberi, za tebe je." Dolazi Crnogorac u kafić, prilazi mu konobarica i on naruči kavu. Ona ga pita: "Kakvu kavu? Jaču, slađu, gorču?" "Jaku ko što sam ja i slatku ko što si ti." Donese djevojka kavu. On proba pače: "A je li mala da se nisi ti precijenila?" Prilazi Crnogorac djevojci: "Oš plesat? Oću? Aj, digni se i pleši, pusti mene da ja sjednem." Došao Crnogorac u Beograd i otvorio firmu. Firma tek renovirana. Ulaze sekretarica i kaže Crnogorcu: "Traži vas jedan čovjek." "Dobro, uvedi ga." Uđe on. Uzme Crnogorac telefon i počne da se pravi da priča: "Milo kume, kako su ti djeca? Kako ti ide posao? A moram doći jedan dan na kavu. Ajde, vidimo se junačino." Čovjek krene da mu objašnjava zašto je došao kad ovaj zovne Lukšića. "Ma kako si mi? Pa moram doći jednom. Baš sam sad pričao sa Milom. Ajde, vidimo se junačino." "A zašto ste vi došli?" A njemu čovjek odgovori: "Došao sam da vam priključim telefon."
Zaposlio se Crnogorac kao čuvar groblja. Poslije izvjesnog vremena prijatelj ga posjeti na radnom mjestu i pita ga: kako je? Loše. Što? Nije fer, svi leže, a ja sjedim. Deset crnogorskih zapovjedi 1. Čovjek se rodi umoran i živi da bi se odmarao 2. Ljubi krevet svoj, kao sebe samog 3. Odmaraj se danju, da noću možeš spavati 4. Ne radi, rad ubija 5. Ako vidiš nekoga da se odmara, pomozi mu 6. Radi manje nego što možeš, a ono što možeš prebaci na drugoga 7. U hladu je spas, od odmaranja još nitko nije umro 8. Rad donosi bolest, ne umri mlad 9. Kad slučajno poželiš raditi, sjedni, pričekaj, vidjet ćeš, proći će te. 10. Kad vidiš gdje jedu i piju, primakni se. Kad vidiš gdje rade, makni se da ne smetaš. Uđe Crnogorac u kafić i vidi zgodnu plavušu. Jeli, mala, što piješ? Coca-Colu. A gdje ti je? Pao Crnogorac s motora i odveli ga u bolnicu. Nakon 2 dana došao mu brat u posjet i pita ga: kako si, Jarane? Počne jadnik nabrajati. Ma šuti, Jarane, ne pitaj. Doktor kaže: imam napuklu lubanju, napuklo koljeno, prijelom rebara, prijelom bedrene kosti. A brat će na to: ma ne mogu ti ja to sve zapamtiti, ja ću reći majci da si umro. Tone brod. Japanac uznemireno hoda gore dolje, a Crnogorac mirno sjedi. Što da radimo? Zavapi Japanac. Vi, Japanci, samo bi stalno nešto radili. Dva Crnogorca opljačkala banku i došla s novcem doma. Kaže jedan drugom: i hoćemo li brojati ili ćemo čekati da na dnevniku kažu koliko smo uzeli? Ako te ovo nasmijalo, vrijeme je da postaneš stalni gost. Pretplati se.